Poštovani gledaoci, dobar dan. Za 13 sati u Sarajevu je najavljen početak Bošnjačkog sabora, čiji tok će televizija Bosne i Hercegovine direktno prenositi. Po prvi put od početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, ovdje u ovoj sali na jednom mjestu će se naći najugledniji ljudi iz redova muslimanskog naroda, naroda čije uništenje je bio glavni cilj agresije na našu zemlju. Po prvi put jedan ovakav skup će detaljno analizirati i neki od dokumenata koje međunarodni pregovarači već duže od godinu dana nude kao put za nalaženje rješenja BH ratne drame, a i tekako se tiču sudbine muslimanskog bošnjačkog naroda na ovim vjekovima njihovim prostorima. Bošnjački sabor će razmotriti i izjasniti se o Ženevskom mirovnom paketu. Cilj skupa je izraziti političku volju bošnjačkog muslimanskog naroda o ponuđenim dokumentima. Odluke sabora neće prejudicirati odluke Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, koja jedina može donijeti odluku da li prihvatiti ili odbaciti predloženi plan na zasjedanju zakazanom za sutra. Očekuje se da u radu današnjeg bošnjačkog sabora učestvuje oko 350 predstavnika. U ovoj sali će se naći predstavnici Vijeća kongresa bosansko-muslimanskih intelektualaca, preporoda, islamske zajednice i dobrotvornog društva Merhamet, koji su organizatori ovog skupa, ali i svi poslanici SDA kao i ostalih parlamentarnih stranaka iz reda muslimanskog bošnjačkog naroda. U radu skupa učestvovat će i članovi predsjedništva, skupštine i vlade Republike Bosne i Hercegovine, privrednici te predstavnici armije Republike Bosne i Hercegovine, MUPA i raznih udruženja muslimanskog bošnjačkog naroda. Pozvani su i došle su delegacije mnogih gradova, na primjer Konjica, Bihaća, Jajca, Goražda, Mostara, Visokog Doboja, Tuzle, Gradačica i mnogih drugih. Na skup su kao zvanice pozvani članovi predsjedništva, profesor dr. Tatjana Ljujić-Mijatović i dr. Mirko Pejanović. Predsjednik Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, gospodin Miro Lazović. Predstavnici vjerskih zajednica, nadbiskup Vrhbosanski, monsignor Vinko Puljić, sinđel Avakum Rosić. Kao gosti su pozvani i predsjednik jevrijske općine Ivica Čerešnješ, predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak, dr. Franjo Topić, predsjednik kulturnog društva Prosvjete, Goran Simić, predsjednik Srpskog konsultacijonog vijeća, dr. Ljubomir Verberović. Na lični zahtjev očekuje se da skupu prisustvuje i izvršni direktor fondacije Soros, gospodin Lionel Rosenblatt. Očekuje se i prisustvo predstavnika diplomatskog kora, onih diplomata koji su u Sarajevu. Predviđeno je da Bošnjački sabor radi u dva dijela. U prvom dijelu, koji će biti otvoren za javnost, očekuju se istupi Alije Isakovića, predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića, profesora doktora Mustafe Efendije Cerića, naibu Reisa Islamske zajednice i profesora doktora Muhameda Filipovića. Nakon toga skup nastavlja rad iza zatvorenih vrata. Svakog trenutka se očekuje početak Bošnjačkog sabora. Otvorit će ga Alija Isaković, predsjednik Vijeća kongresa bosansko-muslimanskih intelektualaca i predsjednik inicijativnog odbora Bošnjačkog sabora. Za današnji skup, poštovani gledaoci, vlada veliko interesovanje domaćih i stranih novinara. Ovdje ih ima veoma mnogo. Predviđeno je da skup radi do večeras kasno u noć, a glasanje će vjerovatno biti sutra. Sabor bi trebao tajnim glasanjem prisutnih donijeti odluku
da li će prihvatiti mirovne pregovore u obliku koji je ponuđen ili će ih odbiti. S tim u vezi donijeće i deklaraciju kao rezultat odluke Sabora. Naglašavam, a to je na jučerašnjoj konferenciji za štampu i rekao predsjednik inicijativnog odbora Bošnjačkog sabora, gospodin Alija Isaković, da ta odluka ne obavezuje Skupštinu i donošenju njenog stava. Od nekih ocjena članova inicijativnog odbora Bošnjačkog sabora ponovimo i ovu da je po mnogo čemu Bošnjački sabor tijelo koje je kompetentnije da prosuđuje istorijski prijelomni trenutak za muslimanski bošnjački narod nego sama Skupština s obzirom na strukturu i karakter komponenti koji sudjeluju u saboru. Inicijativni odbor Bošnjačkog sabora sačinjavaju predstavnici sljedećih organizacija. Predsjednik inicijativnog odbora je gospodin Alija Isaković, a u radnom predsjedništvu koje će danas predsjedavati ovom skupu bit će predstavnici preporoda koji su inicijatori ovog skupa, predstavnici Vijeća Kongresa bosansko-muslimanskih intelektualaca, islamske zajednice, dobrotvornog društva Merhamet, SDA, Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, Ustavnog suda, vlade, privrednika, opozicionih stranaka, armije BiH, MUPA i raznih udruženja. Skup nešto kasni sa početkom zbog, poštovani gledaoci, kao što vidite, velikog broja stranih i domaćih televizijskih novinarskih ekipa koji... Očito da i organizator čeka da novinari završe svoj posao da bi otpočeo rad Bošnjačkog sabora. Do jednog ovakvog skupa i itekako značajnog za bošnjački muslimanski narod dolazi nakon 17 mjeseci besprizorne agresije na ovu zemlju u kojoj je prema nepotpunim podacima nastradalo 200.000 bošnjaka, muslimana najviše. Gospodin Alija Isaković, predsjednik inicijativnog odbora, je na jučerašnjoj preskonferenciji kazao još jednu važnu ocjenu. Ovo će biti sabor muslimanskog bošnjačkog naroda iz prostog razloga što u papirima ženevskih pregovora stoji da odluku o pregovorima donose skupštine tri konstitutivna naroda i što se ovdje praktično radi o odlučivanju te treće komponente s obzirom na to da je srpska i hrvatska strana već iskazala svoj stav. Zato što novinari...